Jedan od najiščekivanijih projekata ulaganja u školstvo u Brodsko-posavskoj županiji svakako je izgradnja nove škole Milan Amruš. U objektu starom više od 40 godina otpadali su dijelovi žbuke, prokišnjavao je, a nema niti govora da zadovoljava potrebe djece s poteškoćama u razvoju, niti tehničke, a niti pedagoške. Prostor je zapravo sve i ono što je početno da bi se bilo što planiralo i vezano uz nastavu i bilo kakve rehabilitacijske postupke koje zapravo ni ne možemo provoditi upravo jer nemamo za to mogućnost tog prostornog dijela. Nova škola godinama i godinama bila je tek mrtvo slovo na papiru i predizborno obećanje. Roditelji su u nekoliko navrata organizirali i prosvjede. Sada konačno poručuju škole, imaju konkretne ugovore i obećanja da bi već početkom sljedeće godine mogla početi gradnja novog objekta. Ugovor je potpisan od strane grada Slavonskog Broda, županije Brodsko-posavske, Ministarstva znanosti i obrazovanja i Ministarstva socijalne politike. Dakle, svako će u svom postotku sufinancirati izgradnju i to će teći kroz određene faze sa svim onim što je po projektu zapravo i određeno. U iščekivanju su raspisivanja natječaja, već je formirana i radna skupina zadužena za javnu nabavu. U međuvremenu, po starom, snalaze se kako mogu. Učenici škole gdje bi pedagoški standardi trebali biti na najvišoj razini, primjerice i dalje idu na nastavu u dvije smjene. Tako da nam svi mlađi učenici budu u prvoj smjeni, a malo starije skupine u drugoj smjeni. To naravno otežava i prijevoz i zapravo cjelodnevno funkcioniranje učenika. Puno provedu vremena u tom prijevozu i zapravo je nezgodno organizirati bilo šta u dvije smjene isključivo zbog tog prijevoza. I naravno ograničenja vezano uz učionice, broj učionica i ostalo. Nova škola bit će prostorno i opremom konačno u skladu sa suvremenim načinima odgoja i obrazovanja djece i mladih. To će biti prostrano, podijeljeno u paviljone sa puno tih i terasa i vanjskih prostora za vanjski boravak i izvanučioničku nastavu. I zapravo je to ono što učenicima stvarno treba. Puno prostora i da se mi možemo organizirati tako da stvarno učenici koji trebaju rad jedan na jedan i koji trebaju možda senzorne sobe i slično, da im se to stvarno omogući jer bi im to olakšalo svakodnevni život, a definitivno utjecalo i na njihovo opće psihofizičko stanje, što zapravo utječe i na njihov obiteljski život i funkcioniranje i izvan škole. Ova je škola jedina u Brodsko-posavskoj županiji s obrazovnim programima za djecu s teškoćama u razvoju i to do 21. godine života. Trenutno je pohađa nešto manje od 100 djece, imaju 50 zaposlenih i 20 asistenata te 24 razredna odjela. U novu školu u Kažotićevoj ulici svi bi se mogli preseliti, nadaju se, početkom 2025. godine.